Poštovani slušatelji Radio Marije, dobrodošli u 15. nastavak serijala emisije Svjedočanstvo vjere. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o slobodi i zakonu. Da li čovjek može biti slobodan u isto vrijeme i pridržavati se zakona? Ili da li ga zakoni zapravo blokiraju u njegovoj slobodi? Ovo su teme današnjice, teme 21. vijeka, teme 21. stoljeća, čak bit će vjerojatno teme 22. stoljeća. Koliko jedna država omeđena zakonima daje zapravo slobodu čovjeku? A koliko je čovjek mentalno zreo u glavi da sam sebi, pored zakona, pusti slobodu? Je li čovjek kroz povijest mogao biti slobodan bez zakona? Da li su zakoni ti koji su štitili čovjeka ili koji su kreirali njegov razvoj? O svim tim temama u večerašnjoj emisiji govorit ćemo u 15. nastavku emisije Svjedočanstvo vjere. Kao i prošlih 15 puta govorili smo o čitanju knjige Kristine Meves, spisateljice koja je kroz razna pisma pokušala da odgovori svojim slušateljima, svojim prijateljima, svojim poznanicima. Tako ćemo i večeras pročitati posljednje pismo iz ovoga serijala. Draga gospođo Meves, slušao sam vaše predavanje, ali sam poslije podne morao otputovati, tako da nisam čuo i nastavak. Za vrijeme vašeg predavanja iskrsla su mi dva pitanja koja bih vam rado priopćio za razmišljanje. Ne želim s ovim pismom intelektualno prepirati, već obogatiti vlastita životna iskustva. Zar mislite da se nijedan čovjek ne bi ponašao asocijalno, poremećeno, protiv zakona kad bi se sasvim slijedio prirodan zakon? Kako ste ga nazvali? Zar više ne bi bilo potrebiti zatvori? Ili obrnuto, zar nije moguće da se usprkos najgorim uvjetima postignu čovjekova vrijedni rezultati? Kako objašnjavate recimo pojavu jednog Kaspera Hausera, Charlesa Dickensa i drugih pisaca? Kako to da iz iste obitelji odrastu dva sasvim različita brata? Zar je čovjek samo produkt nasljeđa i sredine, pitamo se? Zar ne živi u svakom čovjeku nezamjenjiva jedinstvena iskra? Ako da, odakle mu to i tko je tako snažno utisnuo u njegovu dušu da se usprkos velikim zaprekama često probija? Ja mislim da je upravo osobina čovjeka da može nadrasti svoje zadane granice. Lav se ne može izdići iznad lavljeg postojanja. Čovjek može prerasti zakone vrsne čovjeka. U tome je upravo vidljiva sloboda. Ne želim tvrditi da čovjek to čini u sredini i većini slučajeva koje susrećete u svojoj praksi. Ali on to zapravo sigurno može. Ta je sloboda, po mom mišljenju, osobita pojava. Milost Božja. Upravo ona nije proizvod odgoja. Na kraju, vam želim uputiti mnogo dobrih misli na pomoć u vašem teškom poslu. Jedan zanimljiv upit koji je postavio ovaj gospodin: da li se čovjek može izdići iz čovječanskog? Lav uvijek ostaje u okviru lava. Kako je moguće da dva brata iz istoga odgoja, iste obitelji, istog okruženja imaju dva različita karaktera? Pa čak mogu biti toliko suprotna da se ne poznavaju. Čak i da i kad su bliznaci, ne može ih se raspoznati po karakteru, po glasu, jedino po izgledu. Je li moguće da se čovjek toliko udaljio od Božjeg milosrđa da u obitelji više nema mjesta ni govora o tome? Je li moguće da čovjek nije spreman za zakone?
Kako objasniti onda ove razne pojave? Dva brata ili dvije sestre, a dva različita karaktera. Da i ne znate da su braća i sestre, ne bi ih nikada stavili u istu obitelj. Kako je moguće da roditelji odgoje dva različita brata ili sestra, dva različita karaktera i da čak ne može ih se prepisati istim roditeljima? Postoje razni slučajevi i vi to, dragi slušatelji, sigurno dobro znate. Je li moguće da je zakon prirode jači od ljudskoga odgoja? Je li moguće da ono što smo od prirodi predodređeni, da je to zapravo nešto na što čovjek, ljudski odgoj, zakoni ne mogu utjecati? To je pitanje svakako za promišljanje, jer u ovoj emisiji nećemo i ne možemo dati odgovor na takvo pitanje. Je li priroda jača od zakona? Postavit ćemo sebi, mislit ćemo o tome. Teško je dati jasan odgovor. Možemo ga staviti u istu parabolu sa da li je starije kokoš ili jaje. Da li je priroda jača od odgoja i zakona ili je zakon i odgoj jači od prirode? U nastavku ćemo poslušati što je spisateljica Meves na ove vrlo zanimljiva dva upita odgovorila na pismo. Srdačna hvala na vašem prijateljskom pismu. Vrlo me obradovalo kada sam vidjela da vas je moje predavanje potaknulo na razmišljanje. Dugo sam razmišljala o pitanjima koja postavljate i došla sam do jednakih zaključaka kao i vi. Moje me iskustvo u praksi naučilo. Primjenom njegovog i odgoja mogli bismo do duše znatno poboljšati uvjete u kojima se razvija ljudska vrsta. Ali uvijek će biti neuspjeha u odgoju, to sigurno znamo. Nećemo nikada zauvijek ukloniti nesreću u pojedinim sudbinama, koja na primjer vodi u kriminal. Prije svega zato što nikada neće postojati savršen odgoj, ni savršen odgajatelj. Usprkos svim zakonitostima, razvojnih uvjeta i uza sve mogućnosti da se one poštuju u svjesno planiranom odgoju, uvijek će postojati sasvim tajnovite pojave. Izdizanje genija iz poteškoća, razvoj velikog pomagača iz sredine doma. Ali to apsolutno nije pravilo, već rijetka iznimka, koja upravo potvrđuje priznato pravilo. Ipak je radosno i umješno da znamo da takve iznimke, kao što su Kasper Hauser, nije bila takva iznimka. Jedan je bio sposoban za komuniciranje s okolinom, a ovo dvoje nije bilo. Ali ipak postoji čudo i milost koja poput neprepoznatljivosti, neponovljivo Božje iskrenosti pokazuje pravi put. A osobito plodno ostvaruje svoja putovanja. Meni je u mojoj antropologiji i u mojim pedagoškim nastojanjima stalo do toga da što manjim sakaćenjem, što manjim krivim manipulacijama pomogne pravo razvijanje pojedinaca do slobode i odgovornosti, do jačanja vlastite ličnosti, tako da individua ističe se, u što većem broju ljudi ostvari svoje pretpostavke. Uvjerena sam da čovječanstvo proživljava kako u fiziologiji, tako i ontogenezi, proces zrenja, svijesti i duše. Da je svaki čovjek zaista pozvan da pronađe Boga, a time i smisao svoga sasvim jedinstvenog života i njegovog postojanja. A proučavanjem i ljudskim naporima možemo smanjiti broj neuspješnih životnih sudbina. I to je, po mome mišljenju, neodgodiva dužnost ne samo pojedinca, već i društva u našem vremenu, koje gubim i sudim raznim zahvatima koji se primjenjuju na društvo. Želim vam da još mnogo razmišljate o tim pitanjima. Što više ljudi pripomognete, to su veće naše šanse da još više napredujemo
a ne da propadamo zbog svojih bezuvjetnih postupaka. Vaša Kristina Meves. Nakon kratkih odgovora Kristine Meves, koja se složila sa pismom koje je poslao ovaj gospodin, bit poruke jeste kreiranje vlastitoga mišljenja i unapređenja. Ono što je predodređeno ne mora biti ostvareno. Zavisi sve od naše biti. Priroda je učinila jedno i postavila nas je na put. Ali kakvim ćemo mi, dragi slušatelji, putem ići? Hoće li to biti uzak, trnovit put, hoće li biti makadam ili suvremenim riječnikom reći asfalt, hoće li biti sa puno krivina, hoće li biti autocesta, i to ovisi o nama. Ali put je jedan i cilj nam treba svima biti isti, a to je Kraljevstvo nebesko. Neka ovaj serijal, dragi slušatelji, vama i vašim ukućanima donese neke barem zanimljive promjene. Zapitajte se, kroz nekoliko čak serijala mogli smo se pitati o raznim trenucima. Samo ću netimično prelistati po knjizi koje smo sve teme do sada obrađivali. Teme vezane za mladi su bili osjećaj manje vrijednosti u mladenačkoj dobi, duhovna manipulacija, odnos mlade djevojke prema svome ocu, bojim se da me više nitko neće voljeti. Kako je teško biti samostalan? Kako je teško pronaći pravu ženu? Kršćanska psihologija. Sve su ove teme koje su bile vezane za mlade ljude koji su se tražili prije 20, 30, 40 godina, ali danas se traže. Teme koje su neispisive. Teme koje će uvijek biti aktualne. I uvijek će se čovjek naći u istim poteškoćama. Brige oko braka su također jedna veoma, veoma važna činjenica koju trebamo se suočiti s njom. To su o bračnoj nevjeri smo govorili. O jednom problemu sa roditeljima. Problem propaloga braka. A kada govorimo o roditeljima i odgojiteljima, govorili smo čak o brige majke o ovisnosti sina. Brige roditelja zbog kćeri zaljubljene u svoga učitelja. Brigo roditelja oko veze njihove kći. O televiziji, internetu u dječjoj dobi i na posljedku između slobode i zakona. Teme koje su veoma, veoma prisutne, kojima se malo govori. Ali ne smijemo ih zanemariti. Čak ni večerašnju poruku, je li čovjek spreman na prirodno ili nije, je li prirodno čak veći od čovjeka i od zakona. Pitanje koje sebi možemo postavljati često, svaki dan, svaku noć pred spavanje. Ali put koji mi trebamo ići jeste svakako jasan. Kroz 15 epizoda u serijalu emisija Svjedočanstvo vjere govorili smo o problemima roditelja, odgajatelja, djece, omladine, problema sa televizijom, problema sa okolinom koja nas okružuje, na koji način se suočiti s njim. Kristina Meves je pokušala dati odgovore na sva ta upita i sva ta pitanja. Ljudi sa raznim problemima su joj slali pisma o brigama roditelja za djecu koja imaju 15, 16, 17 godina, pa do samih roditelja i bračnoj nevjeri, supružnika, koji žive preko 25 godina zajedno u braku i primjećuju da se ne voli. To su sve činjenice i to je sve stvarnost, dragi slušatelji. Ukoliko ste propustili koju epizodu u Svjedočanstvo vjere o Kristini Meves, koja je pokušala da na suvremen, jednostavan način odgovori na upite, možete pronaći na YouTube kanalu Radio Marije. Sa ovom 15. emisijom završavamo o serijalu Kristine Meves, ali nastavljamo i dalje govoriti o svjedočanstvu vjere, ali će sada fokus biti na nešto
mnogo nama bliže i aktualnije. Govorit ćemo o genocidu današnjega vremena. Možete i promisliti o čemu će biti govora. Što li je to genocid današnjega vremena? Nije ni prvi svjetski rat, nije ni drugi svjetski rat, ni posljednji, ni čitava povijest. Jedan rat nije toliko uništio ljudi, intelektualaca, profesora, učitelja, odgojitelja, kao genocid današnjega vremena. Genocid na kojem ljudi nisu imali pravo na izbor. Genocid jer čovjek nije mogao ni govoriti. Genocid u kojem su samo dvoje ljudi, eventualno troje ljudi, odlučili da toga čovjeka treba uništiti. Riječ je naravno o pobačaju. Pobačaj koji je u zadnje vrijeme aktualna tema, pa čak možete primijetiti i na Hrvatskom saboru. Malo se manje govori u Bosni i Hercegovini, jer u našoj domovi se aktualne teme politika svakako zauzima prvo mjesto. Evo sada je uzela i koronavirus, ali o pobačaju mislim da se slabo govori. Zato ćemo u svjedočanstvu vjere u nas narednim emisijama, preko 10 emisija posvetit ćemo genocidu današnjega vremena, odnosno pobačaju. Stoga budite i sljedećih ponedjeljaka u 20 sati kada ćemo govoriti o genocidu današnjega vremena, odnosno pobačaju. Hvala vam što ste bili u ovom prvom dijelu emisija serijala Svjedočanstva vjere u kojoj smo govorili o obitelju, o odgoju, o problemima mladih. Sada ćemo se fokusirati na nešto aktualnije teme, na teme koje su tu oko nas, o kojima se ne priča. Ostanite svakako i dalje na valovima Radio Marije. S vama je i danas bio i ostao Dražen Janko. Mir i svako dobro.